Kad centar je isto tako suorganizator ovog prosvjeda u subotu 17. veljače. Mnogi su nakon jučerašnjeg dana izbora Turudića za glavnog državnog odvjetnika pomislili da je ovo sumrak demokracije. Neki su nazvali to da je to kraj Republike Hrvatske, nazvali su ovu zemlju prčijom Andreja Plenkovića. Međutim, ja im ovdje poručujem da ovo nije kraj. Ovo je početak kraja vladavine HDZ-a, jer je ljudima zaista više dosta. Prevršili su svaku mjeru. Ovo je kraj vladavine koja je servira zapravo uskom krugu ljudi i radi za uski krug ljudi. I oni koji će doći na prosvjed, oni koji vole ovu zemlju, znaće birati, jer je jedini izbor ili HDZ ili Hrvatska. Ja vjerujem da ima mnogo onih koji vole ovu zemlju i koji će izabrati